Apsolutno. Cure su odigrale odlično. Igrali smo u atmosferu u kojoj nikad hrvatska reprezentacija igrala nije. Nikad. Ako mene pitate, ovo je mjesto gdje se mi trebamo vraćati svaki put. Svaki put jer to toliko vrijedi da ne igramo pred 200-300 gledalaca kad dođe olimpijski pobjednici sve. Djevojke su imali strašnu poticaj da to napravimo. Rekli smo da nam je to i u pripremi, da nam je to prvi korak prema onom što mi želimo kao ultimativni cilj od 2017. kad smo se okupili, a to je da dođemo na svjetskom prvenstvu među prvih 6-7, da uđemo u priču za kvalifikacije za olimpijske igre i da to čitavu našu jednu cijelinu pokušamo zaokružiti. Pa da, dogovorili smo se da ćemo pokušati to riješiti u prvom poluvremenu, tako da mislim da i većinu utakmice jesmo riješili u prvom poluvremenu i onda još početak tog drugog poluvremena. I mislim da je u redu što je trener promijenio igrače i u redu da smo sve igrali, jer su sve cure zaslužile da igraju pred našim ljudima. Ne znam, vrlo važna pobjeda, vrlo velika pobjeda. Ja mislim da je ovo bila najljepša atmosfera što je ženska rukometna reprezentacija igrala. Želim se ovim putem zahvaliti svima na ovako lijepoj velikoj podršci. Šta reći nego presretne smo i kvalificirali smo se na jedno veliko prvenstvo.